Pozdrav svima, danas za vas imamo video o načinu sadnje celera, malo neobičan način sadnje, ali jako produktivan i učinkovit. Kada ovako pripremim sjeme celera prije sijanja, moj vrt svaki put buja. U čašu ulijem 200 ml mlake vode. Zatim stavim jednu kašikicu sjemenki celera u čašu. Promiješati ću i ostaviti ću sjeme da odstoji 24 sata. Ubrat ću jednu plastičnu kesicu koprive. Proljeće je blizu, nova kopriva je krenula da raste, pa je već možete pronaći. Iskoristite to. Kopriva, biljka koju mnogi izbjegavaju, može biti tajno oružje za snažno i zdravo povrće, zbog obilja vitamina i minerala, naročito obilja azota. Isjeckati ću koprivu na sitne trakice. Kopriva je višegodišnja zeljasta biljka poznata po svojim žarnim dlačicama koje izazivaju pečenje pri dodiru. Iako mnogi izbjegavaju kontakt s njom, kopriva je izuzetno korisna biljka sa bogatom istorijom u narodnoj medicini, poljoprivredi, ishrani i kozmetici. Kopriva obiluje azotom, potiče rast i razvoj biljaka, kao i stvaranje klorofila. Biljke koje usvoje organsko gnojivo od koprive su zelenije, čvršće i otpornije, a njihovi plodovi mnogo ukusniji i mirisniji. U veću šerpu nasuću 2 litra vode, potom dodati isjeckanu koprivu, a nakon toga dodati još 1 litar vode. Nakon toga stavit ću da se kuha oko pola sata. Povremeno ću promiješati smjesu. Kada se kopriva skuhala, ostavit ću 1 sat da se ohladi. Nakon što se smjesa ohladila, nastavljamo sa daljom pripremom. Procijedit ću smjesu, razdvojit ću zelenu masu od čaja koprive. Kopriva je odlična za rasad većine zelenog povrća, a tako i za celer zbog svojih hranjivih svojstava i prirodnog stimulativnog dejstva na rast biljaka. Evo nekoliko razloga zašto je korisna. Kopriva je bogata azotom, gvožđem, kalcijumom i drugim mineralima koji podstiču rast mladih biljaka. Može se koristiti kao tečno đubrivo u obliku koprivine, čorbe, fermentisanog rastvora. Jača imunni sistem biljaka, biljke zaljevene rastvorom od koprive otpornije su na bolesti i štetočine. Poboljšava strukturu zemljišta, dodavanjem koprive u kompost ili kao malč, poboljšava se plodnost i mikrobiološka aktivnost zemljišta. Prirodni stimulator rasta. Enzimi i fitohormoni u koprivi podstiču brži razvoj korijena i izdanaka, što je ključno u fazi rasta celera. Dakle, čaj od koprive ćemo koristiti za zalijevanje našeg celera, nije potrebno razblaživanje. Sada ću skuhanu koprivu prebaciti u drugu posudu i izblendati dok ne dobijem finu pastu.
skuhana kopriva se sada pretvorila u pastu. Nakon 24 sata stajanja u vodi, procijedit ću sjemenke celera. Ovaj postupak omekšava vanjsku opnu sjemenke i ubrzava klijanje. Procijeđene sjemenke celera dodat ću u koprivinu pastu i sve dobro promiješati. Ovako sjedinjena smjesa obezbjedit će ravnomjeran rast, pasta će dati hranjivo, a biljke će rasti jako brzo i bit će super otporne. Nakon toga, smjesu dodajem u plastičnu kesicu. Prije sadnje napišite nam u komentaru odakle nas pratite i gledate, i kako ste zadovoljni dosadašnjim videozapisima na kanalu, i zapratite kanal ako to još niste uradili. Da li i vi sadite celer? Komentirajte sa da ili ne. Sada možemo krenuti u vrt i krenuti sa sadnjom našeg celera. Celer često pregusto niče jer su sjemenke sitne. Kada se raspored kontrolira na ovaj način, nema prorjeđivanja i imamo ravnomjerno nicanje. Prstima lagano u zemlji napravite brazdu dubine oko 1 cm. Razmak između brazda neka bude od 20 do 30 cm. Polako istisnite sjedinjenu smjesu koprivine paste i sjemenki celera u brazdu. Kada sve pripremimo ovako, lako je posaditi, a rezultati su odlični. Sada je spremno za zagrtanje sa tankim slojem zemlje. Zemlju ću posipati u tankom sloju. Dovoljno je samo prekriti smjesu i sjemenke sa tankim slojem zemlje. Sjeme celera zalijevam koprivinim čajem. Zalijevam tlo tako da bude samo vlažno. Sjeme celera ne voli blato. Poslije zalijevajte običnom vodom, a kada biljke celera porastu možete prihraniti listove i organskim đubrivom od koprive, jer je izuzetno bogato azotom. Pripremu đubriva imate u našim prethodno objavljenim videozapisima. Dozirajte i bez brige. Ovako sada sadim celer jer ima manje posla u vrtu, a više berbe. Ako vam se sviđa ovaj video ostavite komentar i like, javite na koji način ste vi posadili vaš celer. Hvala na gledanju dragi prijatelji. Ostajte zdravo.